Možda vaša reakcija na društvene mreže doći na komentare vašeg suradnika Jagića, koji je pak s druge strane izazvao niz reakcija, prozivaju ga zapravo mnogi za nekakvu, neću reći baš govor mržnje, ali između ostalog i za to i za na neki način povredu vjerskih i drugih osjećaja. Pa dobro, kao što znate, gospodin Jagić nije zaposlenik gradske uprave, ali činjenica jest da surađujemo. Ja sam razgovarao s njim nakon tog tvita. On je rekao i sam da je taj tweet bio neprimjeren, ispričao se radi toga. Ja isto smatram da je taj tweet bio potpuno neprimjeren i u tom smislu mogu samo reći isto koji on, da apsolutno svako, bilo kakva sumnja ili poziv ili odobranje nasilja ili bilo što što bi se moglo na taj način interpretirati je potpuno neprihvatljivo. On je to pisao kao da je to ironija. Vidite li vi možda u tom postu, vjerujem da ste vidjeli taj To... Baviti se sada šta je tu neko vidio kao ironiju, ne mislim, ja mislim da je to neprimjereno, što u ostalom misli i gospodin Jagić i zbog toga se ispričao. Evo i danas je također bila sjednica povjerenstva za sukob sprječavanja interesa. Naravno, njihov zaključak je bio da ste vi i vaši suradnici povrijedili zakon, međutim sankcija nema. Postoji li tu ipak nekakva moralna odgovornost? Pa mislim, povrijedili zakon koji više ne postoji, jel tako? Znači, taj članak više ne postoji u zakonu, a i tada je, kada su naše imenovanja vezanih za prvu zagrebačku holdinga nastala, je povjerenstvo tražilo da se taj članak izbriše, jer su i sami bili svjesni da je u sukobu sa člancima zakona o lokalnoj samoupravi, tako da u tom smislu vidi se iz toga da je sama odluka nije bila jednoglasna povjerenstva za sukob interesa, da je očito da je cijela taj priča pomalo onako. Neću sad davati nikakve komentare, ali što se nas tiče, mislim da nismo ništa pogriješili i da smo se vodili zakon o lokalnoj samoupravi, koji je kasniji zakon, posebni zakon u odnosu na ovaj članak koji je i tada bio povjerenstvo za sukob interesa sporan i zato su tražili da ga Sabor promijeni, što je u međuvremenu i učinjeno. I taj članak zakon više ne postoje. Kada smo već kod holdinga, hoće li doista biti i više od 500 otkaza ili vjerujete da će biti to nekakva druga sistematizacija? Pa što se tiče broja samog viška, on je, znači, u programu, on je predmet savjetovanja, to savjetovanje traje sada između uprave sindikata, postoje dopisi, postoje sastanci koji se cijelo vrijeme odvijaju, vjerujem da će na kraju se utvrditi ono što je doista višak i da oni koji će biti višak će naravno dobiti u skladu sa svim objektivnim kriterijima kako se utvrđuje višak, će dobiti otpremnine, u ostalom vjerujem da će jedan dio radnika i sam otići. To jest htjeće uzeti otpremnine, pa će možda i mimo samih kriterija koje određuju redoslijed za sva ona radna mjesta koja su utvrđena kao višak, uzeti otpremninu i otići. Ali u svakom slučaju, svi se slažu da u holdingu ima itekako viška radnika i svi se slažu da se to treba riješiti u hitnom roku, zato što, već nekoliko puta rekao, 5 milijardi kuna u dug holdinga koji on ne može servisirati u ovom trenutku, on jednostavno ova situacija da mi već drugu godinu imamo gubitak od nekoliko stotina milijuna kuna je neodrživa i to se hitno treba preokrenuti. A ne može se samo preokrenuti, to isto treba reći, samo smanjenjem broja zaposlenika. Nego isto tako i kontrolom javne nabave i nekim drugim poslovnim modelima koji će povećati prihode holdinga. U kombinaciji bi to trebalo biti dovoljno da holding konačno dođe na nulu, odnosno da više nije gubitaš. To mora hitno doći ove godine, jer već sljedeće godine moramo refinancirati dug, to jest obveznice koje dolaze na naplatu u iznosu od jednog, većem od 2 milijarde kuna.